Velikih 75 godina obilježava nogometni klub Slavonac iz Slavonskog Kobaša. Za mještane ovoga mjesta u samu Savu značajna obljetnica, kao i za sve igrače koji su kroz njega prošli. Danas se ekipa sastoji isključivo od domaćih snaga, čime se malo koji klub može pohvaliti. 75 godina to nije malo, to je jedan starac koji uspijeva odoliti svim nepogodama i nedaćama današnjeg vremena i mogu vam reći da smo, ja osobno sam ponosan, danas na ovom terenu sa 100% svojom momčadi igramo. Znači, naša djeca igraju u ovom klubu, nemamo stranog igrača ni jednog. Pamo sam što kaže iz sela i od malena, juniori i seniori, znači među najstarijima igrač, ali ne dam se još. Rijetkost u današnje vrijeme gdje su svi igrači iz sela. Klub se natječe u drugoj županijskoj ligi, prošlu sezonu završili su na dobrom 4. mjestu, a klub odlikuje stabilnost i uspješno ispunjavaju svoje planove. Sigurno da je danas u današnje vrijeme slaviti 75 godina da to dosta znači, pogotovo kad svi znamo kakva je situacija u društvu, da danas teško naći ljudi, a kamo oni koji se žele baviti sa sportom, nogometom, tako da je taj klub i danas znači, opstaje u ovim vremenima, radimo, treniramo. Pa vidjet ćemo kako će to izaći na kraju. Mi se trudimo, teško je. Izazovi su vremena takvi kakvi jesu, jer financijski to je, iako smo amateri, veliki su izazovi financijski. Mi se trudimo kao uprava i igrači da ispunimo te uvjete, da održimo taj sport na razini na kojoj mi možemo to pratiti kao selo. Jedno veliko selo, nismo ni mali toliko. I imamo za sad kapaciteta i imamo budućnost. Prigodom ove obljetnice organizirana je proslava uz dvije prijateljske utakmice. U prvoj su domaćini odmjerili snage s gostima iz Orubice, a gledatelji su imali priliku vidjeti čak 15 golova. Evo, čestitam odmah domaćinu na pozivu i stvarno nam je bila čast doći odigrati ovakvu utakmicu. Da, još bolje za gledatelje koji su došli. Završilo je 8-7, baš golijada, vidjeli su svakakih poteza, lijepih golova i stvarno lijepo. U drugoj prijateljskoj utakmici susreli su se stari rivali iz nekadašnje 3. lige Istok, Marsonija i Oriolik. Moram reći iskreno da sam prvi put ovdje u Kobašu na stadionu na igralištu. Jako sam ugodno iznenađen i nadam se da će biti jedna dobra utakmica. Mi ćemo sa svoje strane sigurno napraviti sve da uveličamo proslavu. Ja znam da nas čeka teška utakmica, da je Orijevac uvijek bio nezgodan u Marsoniji, da je Orijevac uvijek posebno motiviran na Marsoniju i to je sa sportske strane sasvim u redu i kažem još jednom radujem se toj utakmici zato što sigurno će Orijevac dati, neću reći 120%, ja sam pokušao moje igrače uvjeriti da i mi moramo biti na tom nivou. Danas nam je malo gust raspored, ali našli smo vremena i kadra da sudjelujemo, ipak je čas sudjelovati na ovom turniru. Prije svega u utakmici koja nama može puno pokazati, a to je protivnik koji je u rangu iznad nas i s kojim je uvijek nekakva draž igranja. Utakmica je završila pobjedom Oriolika s 3-1, a publika je uživala u nogometnom danu vrijednim ove obljetnice.